Poštovani gledatelji Zagorskog magazina, šaljemo vam naravno lijepi pozdrav iz općine Budinšćina, točnije iz konjičkog kluba Budinšćina. Vidite da sam u jako lijepom društvu. Eto, poštovani gledatelji, nakon što smo vas ovako lijepo pozdravili iz konjičkog kluba Budinšćina, mi se nalazimo u staji. Sa nama je vlasnik i predsjednik konjičkog kluba, doktor veterine Dejan Đakula. Doktore, dobar dan, hvala što ste nas ugostili. Pozdravljam sve gledatelje Z1 televizije i dobrodošli. Recite, znamo da volite konje, da ste veterinar, vrlo uspješan, no zašto baš konji? Pa to mi je životna želja. Još od dječačkih dana ja sam znao da ću imati štalu i konje. Prije 10 godina sam i napravio ovu štalu, ali je život toliko brzo ide da je previše godina prošlo, a ona je tek sad puna. Prije koliko godina ste osnovali konjički klub? Konjički klub djeluje od 2008. godine. I sada broji 44 članova. Odlično. Sada pozivamo i trenericu i naravno voditeljicu ovog kluba, Ivana Petran, dobrodošla. Ivana, reci koliko konja imamo ovdje u staji? Trenutno imamo 8 konja, od kojih je 6 u našem vlasništvu, od 2 su na pansionu kod nas. I ti zasigurno voliš konje. Reci mi što za tebe znači jahanje, na primjer? Pa jahanje je nešto bez čega ja trenutno više ne mogu. Počelo je kao hobi, ali sad završilo kao posao, tako da ja zbilja bez toga ne mogu. Čuli smo nekoliko godina konjički klub djeluje vrlo uspješno, no ove godine, točnije u listopadu, konjički klub Budinšćina priredio je dane otvorenih vratiju. Gospodine Đakula, kako je to bilo? I naše kamere su naravno bile ovdje, bilo je preko 1000 posjetitelja, zar ne? Da, prvi put smo na ovim prostorima organizirali praktički igrice s konjima, a i htjeli smo pokazati dokud su naši jahači, to je članovi, došli i napravili smo jednu imitaciju lova na lisice gdje nismo lovili prave lisice nego samo repove i stvarno je došlo preko 1000 ljudi i pokazalo se da ima interesa i za taj sport i za naš klub. Osim lova na lisice, bile su i 2 utrke vrlo zanimljive. O kakvim utrkama je riječ i tko je sve sudjelovao na utrkama? Da, imali smo 2 utrke. Prva utrka je bila članovi konjičkog kluba Budinšćina su natjecali se, a druga utrka je bio memorijal Dragutina Horvata Dunče, gdje su došli strani vlasnici konja iz drugih štala. Ja ću sada zamoliti Ivana tebe da našim gledateljima predstaviš ove prekrasne konje. Prvi nam je Zoro. Zoro je mlad konj, ima 5 godina. On je mješanac, on je HT pasmina. On nam služi za školu jahanja, dobar je, miran je. Malo doduše za naprednije jahače, još je malo zvrka, postaješ mlad, ali dobrica je, svi su naši konji dobri. Odlično, idemo dalje. Sljedeća nam je Pabla, ona je mlada, jedna djevojka, ona još uvijek uživa u svojem djetinjstvu, nju se još ne jaše. I voli kameru, vidim. Jako voli kameru, očito, prava cura. Dakle, mala glumica. Da. Posljednje je Laki, kojega od milje zovemo Fleki, zato što vidjet ćete kad on digne glavicu. Laki! Dođi, dečko. Zbog svoje flekave njuškice, on je također HT pasmine, mješanac lipicanca i još nečega, ali vrlo specifična njuškica, tako da ga milja zovemo Fleki. On je isto mlad konj, 6 godina star. On nam služi za školu jahanja i za terapijsko jahanje, za što je jako miran. Ima miran i stabilan korak. Odlično, nakon Flekija? Nakon Flekija dolazi nam Tango. Tango je kod nas na pansionu. Njegov vlasnik je Kruno Vragović, jedan od naših članova. I on je bio jedan od pobjednika ove utrke o kojoj smo malo prije pričali. Inače, dobar konjić, malo većeg okvira, tako da za sve one koji su malo krupniji on može nositi. Ja sam primijetio da on uživa u ovom pansionu. Da, uživaju. Naši konjići zbilja, mislim da im ništa ne fali da im je... Jel' tako, Tango? Evo, rekao da, evo, super. Tango se slaže. Poslije Tanga dolazi nam Zenta. Zenta je lipicanac, on također je kod nas na pansionu. Doći, dečko. On je malo srameživ, doduše. A, evo ga.
Evo dalje, imamo tu još 3 konjića, ovo je Conan, dođi. Ono isto, malo dečko već u godina, ima isto 14 godina, Holstein pasmine, on je isto za malo jače jahače, dobrica, ali jako vole šećer pa se malo sad svađaju oko njega. Ovo dalje je Mašala, ona je kobilica koja nam je trenutno kod nas na pansionu, ali ćemo ju kupiti, tako da još sad smatramo našom, ko da je naša, isto voli šećer, voli kameru, ko što smo isto vidjeli prije. Ona isto cura već polako u godinama, 13 godina ima i jako je dobra. Jako. I najmanji član naše posade, ali ne i najmlađi. Ona, iako je mala, nije najmlađa, ona ima 5 godina, to je jedan velški poni. Zove se Maza, možete sami pretpostaviti zašto. Jer se sigurno ne voli maziti. Evo, vidimo još jedna cura koja voli kameru. Evo, poštovani gledatelji, nakon što smo vidjeli ove prekrasne konje u staji, dakle staja se nalazi na jednom prekrasnom obiteljskom gospodarstvu u sklopu kojeg je naravno i konjički klub Budinščina, a i u sklopu kojeg je ova prekrasna kušaonica vina u kojoj se mi upravo nalazimo. Sa nama je dalje vlasnik konjičkog kluba Budinščina, gospodine Đakula, kušaonica vina. Kako je nastala ideja? Pa imamo podatke da je još moj pradeda Felix Turković probao sa kušaonom vina davne 1903. ali se onda preorijentirao na dućan. Vi imate zasigurno jednu jako dobru viziju, dakle, htjeli biste objediniti i jahanje i kušanje vina i naravno turizam. Ovo naše lijepo Zagorje je bogato sa brežuljcima, dakle ima prostora za jahanje, pa gdje vidite vaše gospodarstvo za 5 godina? Cijela priča vezana uz naše obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo i uz naš konjički klub Budinščina vezana je uz tu prirodu i druženje s konjima. Svi naši članovi i dobronamjerni gosti mogu obilaziti turističke destinacije na našim konjima i poslije završenih izleta i druženja. Ovdje se družiti u Kušanu. Recite našim gledateljima koje su to destinacije? Pa to su naši gradovi utvrde Belecgrad, Milengrad, Grebengrad, planinarski domovi, vinarije, u općini Hraščina pad meteorita, obilasci nekih kurija. Dakle, poštovani gledatelji, možete jahati jedan dan, više dana, zar ne, prema dogovoru. Nakon cijelodnevnog jahanja dođete ovdje u kušaonicu, gledajte, kamin je u funkciji, vrlo nam je ugodno, ambijent je prekrasan, rekli smo kušaona vina, mi ovdje također imamo prekrasna vina i crna i bijela. Ono što smo konstatirali je da je u Zagorju svake godine kvaliteta vina na sve većem nivou. I plan je da ovdje kod nas probate cijelu paletu zagorskih vrhunskih vina iz cijele naše regije zagorske, a uz to možemo vam poslužiti izvrsne domaće sireve. Ivana, gospodin Đakula je malo prije spomenuo ove prekrasne zagorske destinacije. Vani su sada naravno zimski uvjeti, pa kako je jahati u tim uvjetima? Pa jedno malo drugačije iskustvo u svakom slučaju nego po ljetnom vremenu, ali za sve koji znaju jahati nije problem. Konji su mirni, navikli su na takve terene, tako da nije problem. Poseban gušt je. Tako je, već kad smo se dotaknuli ovih zimskih prilika ili neprilika, moramo najaviti da naši gledatelji znaju po prvi puta u Lijepoj našoj. Tako je. Biće organiziran prvi hrvatski skijering. Znači, to su utrke koje se inače održavaju u Švicarskoj u St. Moricu. Svake godine, to je kod njih već tradicionalno. Mi ih evo prvi put u Hrvatskoj ove godine organiziramo. To je zapravo utrka u kojoj u originalu konj vuče skijaša. Mi ćemo malo ublažiti tu verziju pa ćemo staviti jahača na konja, pošto konji u Hrvatskoj još nisu navikli na takve stvari. Ali jedna utrka će biti originalni skijering. Sve zajedno ćemo 8 utrka imati. Od toga 2 su koje nisu skijering, koje su čisto galopskog tipa i to su za one najmanje male ponije,
dok je 6 ostalih utrka je skijering. S tim da jedna je baš prava originalna gdje nema jahača i za to stvarno treba biti utrenirani i konj i skijaš moraju se sporazumjeti maksimalno, inače. Ja sam siguran da su sada naši gledatelji načulili uši. Što je to? I kad će biti? Kad će biti? Biće krajem 1. mjeseca, ako nam vremenski uvjeti će ići na ruku, znači 31. bi trebao biti originalni datum, ako nam vrijeme neće ići u našu korist, onda ćemo predložiti za tjedan dana kasnije, odnosno još tjedan dana kasnije. I da li već imate kakav odaziv? Ima. Već dosta ljudi se prijavilo, zanimljivo je. Kod nas toga još nije bilo, tako da hrvatski ljudi, hrvatski konjari prihvaćaju sve što je novo i javljaju se, tako da biti Rekli smo datum, nismo rekli gdje. To će biti u Novom Marofu, na trkalištu obitelji Rauš, to je kod izlaza sa autoceste, znači kad se s autoceste silazi prema Novom Marofu sa desne strane i trkalište Rauš i kod njih su uvjeti nam idealni za takve stvari, tako da smo se odlučili tamo. Eto Ivana, stvarno je vrlo zanimljiv projekt vašeg konjičkog kluba. Dakle, 30. siječnja svi putevi vode u Novi Marof. Kad ste imali dane otvorenih vratiju, ono je bilo oko 1000 posjetitelja. Čini mi se da će ovdje biti više od 2-3. Pa očekujemo par tisuća posjetioca, da, s obzirom da je to nešto novo kod nas i prostor je spreman prihvatiti toliko ljudi, tako da mislim da će biti. Naravno, suport konjičkom klubu daje i gradonačelnik Novog Marofa i njihova turistička zajednica. Tako je, vrlo smo im zahvalni jer su nam izašli u susret, prepoznali su nešto novo i tako da oni će nas pratiti što sponzorski, što medijski. Dakle, dragi naši gledatelji, 30. siječnja, dobro zapamtite, malo i googlajte na internet, dakle, informacija ima puno. Informacije će biti objavljene na našoj web stranici, ima i na našoj Facebook stranici, znači ko se koristi tim medijem može nas i tamo potražiti. Tako da, informacija ima, samo treba malo izgooglati, mislim da to nije problem. I kako se zove? Skijering. Tako je. I to dobro zapamtite. Tako je. Doktore Đakula, na kraju, što reći gledateljima nego poželite im sretan Božić i Novu godinu? Tako je, u ime svih članova kluba, konjičkog kluba Budinšćina, želimo svima sretnu i uspješnu Novu godinu. Živjeli. Živjeli.